Gradonačelnik Zvonimir Novosel u pratnji svojih zamjenika Stipe Bučara i Domagoja Šlata danas prije podne posjetio je mjesno groblje Pavlovčani gdje su nedavno završili radovi. Obnovljeni su i izgrađeni potporni zidovi s ciljem stabilizacije terena, te je izgrađeno stepenište do donjeg dijela grobova. Gradonačelnik Novosel jutros nam je rekao više o samim radovima. Radovi su završeni u planiranom roku, znači mislim da negdje oko 90 dana ukupno sa uvođenjem u posao. To je nastavak ulaganja na groblja na području Jastrebarskog, imamo 13 groblja, znači povelik broj i koja su dugo godina većina njih bila što se tiče ulaganja u njih zapuštena. Ovo je rješavanje kvalitetnijeg pristupa i zadržavanja zapravo samog ovog brdskog dijela da ne dolazi do klizanja i da se pristup ovim donjim dijelu groblja učini boljim i naravno sa ovim novim pristupom otvara se mogućnosti za onaj dio koji se tiče i proširenja samog groblja da bude dostupan za daljnje proširenje. Radovi su u vrijednosti 126.000 kuna bez PDV-a i evo odradila ih je lokalna operativa i kao što ste imali prilike vidjeti lijepo izgleda. U obilasku radova pridružila se i predsjednica mjesnog odbora Breznik Plešivički Danica Puškarić. Na inicijativu grada koji je preuzeo sva mjesna groblja dobili smo dopis da svi mjesni odbori daju neki prijedlog kako bi se uredila sva groblja u našim naseljima. Tako smo mi 2015. dali prijedlog da pošto ovo groblje tako kako je, da se naprave stepenice, da se uredi groblje, što je za sada i učinjeno i da to zahvaljujemo gradu i mislim nije to gotovo, da ćemo još toga puno da se to bolje reći. Prvi koraci su napravljeni jer treba proširiti i parkirališta, treba proširiti i put koji je zbog mise kada se održava u crkvi, onda svi ljudi u kolonu, tako da moraju svi čekati dok mise završi, pa ćemo još o tome porazgovarati i nadam se da će to biti riješeno u nadležnim periodima, probat ćemo da to bude što prije. Danica Puškarić pojašnjava koji su to do sada bili problemi na groblju u Pavlovčanima. Pa čujte, ovdje je tako sprto, tako da je bilo jako teško pokojnika uopće nositi i svo, tako da smo te stepenice, klizanje i blato i to sve skupa, zato smo na taj način to uredili da bi se to čim lakše bilo pristupačnije sahraniti naše drage pokojnike. Evo Danica, možete još reći koji ljudi spadaju pod Pavlovčansko groblje, odnosno stanovnici s kojih naselja? Stanovnici Breznika, Gornjeg i Donjeg Pavlovčana, Zdihova, Donje Rijeke. Ti stanovnici spadaju pod ovoga. Evo, nažalost, danas se nisu odazvali ti naši predsjednici mjesnog odbora, ali dobro, radit ćemo mi umjesto njih. Ne. Prije podnevnom obilasku završetka radova prisustvovala je i članica mjesnog odbora Donji Pavlovčani Lidija Šerić. Kao što je moja kolegica naglasila, za vrijeme pokopa da je to lakše sve i za same posjete ljudi kada dolaze ovdje da je lakše se kretati i da je urednije i čišće i da kad nevrijeme dođe da se baš ne nosi to sve dolje na dno i onda su velike rupe i još više popravka i problema. Stanovnici Pavlovčana su zadovoljni? Jako i zahvalni smo gradu i grobljima na suradnji i na njihovoj potpori.